Tema koja se danas raspravila je tema cijena energenata, odnosno reakcija. Saborska većina složila se sa prijedlogom, odnosno planom, da Vlada Republike Hrvatske u kontekstu uvećanja cijena energenata koje nas očekuje u travnju ove godine reagira na nekoliko područja, prije svega štiteći pozicije, odnosno kupovnu moć najugroženijih građana s jedne strane, s druge strane apsorbirajući dio udara prema hrvatskoj elektroprivredi, s treće strane apsorbirajući dio udara kroz porezno rasterećenje cijena. Logika je da na taj način asistiramo s jedne strane kućanstvima, s druge strane i osiguramo nešto bolje likvidnosne pozicije poduzeća koja su, iako je PDV prolazna stavka, ipak dužna financirati taj dio. Ono što ćemo svakako pokušati izbjeći od 1. travnja jeste udar kako je doživjela najveća većina zemalja članica Europske unije, kod kojih su i cijene plina i struje proteklih mjeseci, odnosno proteklih godinu dana išle vrlo često i preko 50%. To je ono što nikako ne želimo dopustiti u slučaju Republike Hrvatske i držimo da ćemo od travnja imati dakle, znatno blaži udar na naše kako građane, prije svega građane, ali nešto bolje pozicije poduzeća nego to bio slučaj u Hrvatskoj. Konkretno kako da to radimo?